Se radi o županijskim natjecanjima i susretima iz astronomije gdje učenici pišu test i rade nešto praktično, znači ili promatranje ili neko mjerenje koje je kompleksnije sa razredom od 5. do razreda osnovne do 4. srednje. I u tih 12 godina, 10 čini mi se godina da je Astronomsko društvo Anonimus sudjelovalo na državnim natjecanjima. Od toga najveće je prošlogodišnje prvo mjesto na državnom natjecanju, Filip Novosan, spomenuo sam ga, i Denis Vida 4. mjesto. Prije toga su bile 3. mjesta, zaista plasma na državno natjecanje postaje redovita pojava, opet uz naše uvjete, to je fantastičan uspjeh i djeca su uvijek oduševljena kada idu na ta županijska natjecanja. I važno je napomenuti da zbog svih tih uspjeha je državno natjecanje iz astronomije ove godine dodijeljeno Valpovu, znači gradu odakle dolazi Anonimus, i zbog tih sudjelovanja i zbog općenitog rada društva, popularizacije astronomije. Tako zaista u ove zadnje 2 godine su dosta pažnje posvećeno društvu, na čemu smo zaista zahvalni i nadamo se da će to podići pažnju prema astronomiji više nego prema nama, tako individualno. Što se tiče tih natjecanja, dakle, rekli smo, Valpovo će biti državno, inače uvijek na puno atraktivnijem moru, tako da nadam se da djeca neće biti previše razočarana. Nama to zaista puno znači. Osim tih aktivnosti, važno je dakle napomenuti i školu astronomije koju provodimo svake godine u prostorijama Astronomskog društva Anonimus. Svake godine na jesen kreće nova grupa ili ako neko želi doći bilo ko u društvo i početi učiti astronomiju, zaista nije bitno vrijeme kad se dolazi. Mi smo tamo svako doba godine, nismo znači određeni školskim programom i svake jeseni počinje znači nova grupa, nekako formalno početak za osnovne i srednje škole. Znači radi se o tome da radimo prema kurikulumu za izvannastavnu aktivnost astronomije i pripremamo učenika za natjecanja, ali ono što je mnogo od toga važnije da kogod dođe u društvo, tako mladi, tako stariji, nisu obavezni se baviti natjecanjima, nisu se obavezni baviti nekim programom, nego oni su tu zbog sebe. Njih znači zanima astronomija na taj ili ovakav način. Dakle, svako se bavi astronomijom u onoj mjeri i onoliko koliko želi i može. Ako su to natjecanja, to su natjecanja. Ako su supernove, onda su to supernove. Imamo srednjoškolce koji su došli kada su vidjeli šta Filip radi, pa ih je impresioniralo i htjeli su oni to probati. A prije toga nisu imali kontakt sa astronomijom. Primamo članove iz svih područja, imamo članove iz svih mjesta, iz Belišća, Valpova i okolnih sela. Dolaze svake subote, roditelji dovode djecu, što nam je zaista drago. Tako da ta škola astronomije smatram jako važnom, jer Denis i Vida, koji su otkrivači supernove, su potekli iz takvih škola astronomije. I još bi tu naglasio zajednicu tehničke kulture Valpovo koja objedinjuje robotičare, informatiku i različite udruge. Denis je recimo bio i Filip isto u robotičarima, znači u grupi jednoj, pa su onda shvatili da više žele astronomijom se baviti. Znači zajednica tehničke kulture kao jedna udruga je zaista centar svake kulture tehničke i omogućuje djeci da istražuju ono što vole. Sami onda se pronađu u nekoj udruzi i onda se time bave kasnije. Tako će Filip recimo studirati fiziku sad. Eto, ponestalo nam je vremena. Želim vam puno sreće u otkrivanju daljnjih supernova ili meteora ili drugih svemirskih pojava. Cijenjeni gledatelji, bilo je to sve u otvorenom studiju. Budite uz nas i sutra.